Nekima 30 eura, drugima čak 20 puta više. Brojni gradovi, županije i općine i ove će godine počastiti umirovljenike božićnicom. Iznosi su uoči lokalnih izbora uglavnom veći nego lani. Isplata je krenula u Samoboru, a neki su svoj bonus već i potrošili. Sve iznose provjerio je Marko Šiklić. I da je trebalo čekati satima, čekali bi. U Samoboru je već počela isplata božićnica umirovljenicima. Kreće se od 45 do 85 eura. Da su barem zaokružili na 50, pa evo, ajde, 50, nek 45, po kojem izračunu i kako, ali dobro. Jer već znate na što ćete potrošiti? Ma, to mi je lako potrošiti. Evo, popijem dve kave sa ženom i kupim novine i kruh i doviđenja. Božićnica otišla. Ja sam, na primjer, 42 godine radila, dobila sam mirovinu 435 eura. To mi je, da nemam djece, mogla bi krepati. Za isplatu božićnica u Samoboru su ove godine osigurali nešto više od 130 tisuća eura. 30 tisuća više nego lani. Sa 320 na 400 eura smo povećali cenzus kako bi što više naših umirovljenika imalo pravo na božićnicu. Je li to zbog izbora? Nikako zbog izbora. Uvijek gledamo da poboljšavamo uvjete naših umirovljenika. Jedni će dobiti 45, drugi 85 eura, a treći ništa. Takvih je najviše. Uvijek sam na nekoj granici, bilo bi dobro, ali taj minimum je zapravo premali određeni. Nemaš kaj reći, ne. Šta reći, malo je. Cijene su do neba. I to je sve jako malo, preživljavamo kak znamo i umijemo. 10 eura više nego lani dobit će umirovljenici iz Zaprešića. Oni u Zagrebu mogu računati na 50 eura božićnice, što je duplo više od prošle godine. No dobit će ju tek oko 4000 umirovljenika. Za one u Velikoj Gorici, velika božićnica. Jedna od najvećih u državi, 110 eura. Prije nekoliko godina kada smo započeli sa ovim projektom, imali smo tada nešto manje od 300 tisuća eura predviđeno u proračunu. Danas je to nešto više od 700 tisuća eura, ali već i najavljujemo da ćemo u narednom periodu također još povećavati taj cenzus. Božićnice nemaju nikakve veze s izborima, uvjerava gradonačelnik. Za gospođu Zlaticu to će značiti 40 eura, a za gospodina Ivana 110. Ja sam u onoj grupi od 40 eura. I sad sam si razmišljala na šta bi ja to potrošila. A imam tri unuka i onda ću malo im podebljati božićni poklon. Sa ovim penzijama je jako teško preživljavati i zbilja se čovjek mora dovijati na tisuću načina da bi opstao, ne? Rekorder je i ove godine Umag, čiji umirovljenici mogu računati od 100 do 600 eura. Veće božićnice najavljuju gradonačelnici Osijeka i Splita, ali o iznosima još ne žele. Svaka pomoć je dobro došla, ali to nije rješenje, kažu u sindikatu umirovljenika. Lokalni izbori dolaze, to je uvijek prilika da se nešto da i umirovljenicima koji su najbrojnija populacija, pogotovo u tim manjim sredinama, i onda su oni i vjerni birači. Gradovi i općine velikodušniji bi mogli biti za Uskrs, mjesec dana prije lokalnih izbora.